ploče zakona o hrvatskom jeziku. To je zakon koji je bio vrlo važan premijeru pa je kritizirao gotovo skoro cijelu oporbu na tu temu. Što kažete prvo na tu ideju uopće da se spomni ploče otkriva i napravi jednom zakonu? Pa treba što više tih trivialnosti, bezidejnih i besmislenih poteza kako bi se ponovno gurale pod tepih sve korupcijske afere s jedne strane i sva nesposobnost upravljanja državom od strane Andreja Plenkovića i njemu poslušnih i odanih ljudi. Jedna od tema koja nikako da ugleda svjetlo dana je slučaj Petrokemije. Ne možemo čuti odgovor na pitanje kako to da su predstavnici Republike Hrvatske, odnosno naših vlasničkih udjela, to je CERP, to je fond za financiranje razgradnje nuklearne elektrane Krško i ANAF, baš isti dan uplatili iznos zamišljene dokapitalizacije i kako to da nakon što je država uložila daljnjih 12 miliona eura u Petrokemiju, naši vlasnički udjeli su pali ispod kontrolnog paketa dionica, kako to da je proizvodnja u Petrokemiji stala, kako to da nema najava kada će biti nastavljena i kako će se to odraziti na sektor poljoprivrede pa i na energetiku u cjelini. Evo, to su pitanja na koja mi ne možemo dobiti odgovor. Baš zato je potrebno da se eto, pristupa ovakvim bezveznjarijama, da se dodatno zaguši javni i medijski prostor i da se zatupljuju građani koji kada to sve skupa gleda jednostavno gase TV programe i kažu ovo je država u kojoj oni kao građani ne mogu ni sudjelovati.